Nešto se hitno mora učiniti da bi se opravdalo ono što je bitno učiniti. Vojska mora napasti Livno jer je srušena kavana uglednog Srbina. Samo pitanje je tko ju je i za koju cijenu minirao. Trebalo bi pitati uglednog vlasnika, samo on je na drugoj strani. Zanimljivo, u zločinački podmetnutom eksplozivu nitko ni u kavani niti u kući nije stradao. Nije se tu slučajno zatekao. Priča o teroru uzalud traži vjernika. Ljudi više nisu naivni. Započeo je krvavi pir. Samo će ljudi sačuvati razum, milosrđe i obraz. Cijenu će plaćati nevini na svim stranama. Ginu časni ljudi. Inspiratori zla davno su se sklonili pod skute srpske vojske. Haubica, ja, haubica, je? Thank you.
stvari spremilo se veliko zlo. To je se obistilo nakon 2-3 sata i osmatranje, jer oni su krenuli u pješački napad kombiniran sa oklopno mehaniziranim jedinicama. Koji... A dolac je ovo ovdje, jel? Ovo selo? To je doli Dragnić, ono je tamo dolac. Odakle su oni krenuli, ima desno i škola. Su krenuli sa oko 200-250 pješaka po našim procjenama. I da bi ušli u Dragnić dolje sa par ispaljenih metaka i produžili su ovamo s time što su se normalno rasporedili u strijelce, što je sasvim razumljivo. Koliko je bilo ovdje boraca naših? A boraca je bilo, ja mislim, oko 60-ak, da više nije bilo. I gdje se odigrao glavni sukob taj, najveći? Glavni sukob je se evo ovdje na ovome, na Strmcu, na ovome brdu. Jer prvo je krenuo i utovarivač. Kojim putom su krenuli tenkovi ispred kojih je bio utovarivač? Evo ovaj dole što se vidi. Ovaj put ovdje? Da, krenuli su od Dragnića, normalno time što su mi ovdje dole ispod naših položaja jedno 300 metara, što su mi i velike dvije rupe minirali da bi spriječili njihovo prodiranje naprijed. Jer prvo je, kad je krenuo utovarivač, krenuli su i 6 ljudi, to je shvatljivo radi deminiranja mina, jer normalno oni su mislili da smo postali. Možda sam jedini bio tu na ovoj bojišnici koji je osjetio rat, jer sam bio u Hrvatskoj. A iz ovih naših livenskih sela, iz livenske općine, odakle su sve bili borci u tom prvom napadu? Tada su bili dečki samo iz ova tri sela, Suhača, Mali i Veliki Kablići, drugoga niko nije bilo. Kasnije to smo normalno što smo pojačali se, ali to je bilo kasnije. Srpska tragika izvire iz okamenjenih mitova, od kosovskog do mita o narodu neba. Cijenu te bolesti redovito plaćaju svi njihovi susjedi, od uvijek. Neko je to bježao nismo do pobacao, znaš. Onda nije daleko. Sigurnosti Livna, koji obuhvaća općine Tomislavgrad, Kupres, Glamoč i samo Livno. Od dolaska na vlast HDZ-a mi smo uspjeli praktično dobiti načelnika centra sigurnosti i načelnika stanice javne sigurnosti što se tiče općine Livno. A sva ostala mjesta koja smo trebali popuniti i koja popunjavamo, uopće još nismo dobili suglasnost MUP-a Bosne i Hercegovine, iz kojih razloga ja sada vam iskreno kažem ne znam, ali tvrdim da se vrši svjesna opstrukcija vlasti da bi u općini Livno zavladalo jedno kaotično stanje. Tu opstrukciju su po određenim materijalnim dokazima najprije vršile stranke SDA, zatim SDS, a preko svojih ministara kao što su Beli Mustafić, kao što je to jedan Mandić, kao što je to jedan Žepinić. Prema sadašnjem stanju zaposlenih u Centru službi sigurnosti možemo na osnovu sljedećih pokazatelja vidjeti kakvo je zapravo trenutno stanje po nacionalnoj strukturi. Prema nacionalnoj strukturi nedostaje 78 Hrvata, 14 ljudi srpske nacionalnosti je viška, 22 čovjeka koji se deklariraju koji Jugosloveni su viška i jedan čovjek muslimanske nacionalnosti je višak. Ako te pokazatelje uzmimo kao relevantne, onda zapravo vidimo da apsolutno ne odgovara ni SDA ni SDS, niti bilo kome drugom da se vrše te promjene koje nama po zakonu pripadaju. Mi ne želimo u Livenskom SUP-u stvoriti jednonacionalnu policiju. Mi želimo stvoriti takvu policiju gdje će biti zastupljenost ovog naroda onolika koliko mu pripada. A to je 73%, što znači paritet 7-1-1. Pa do sada su ukupne količine oružja premašuju negdje oko 500 cijevi. Još nemamo potpune podatke o radu MUP-a Livno, tako da ne možemo jednu točnu cifru da kažemo, a ovo trenutno što sada vidimo, to je jedna seoska idila, jedna domaćinska kuća gdje je ispod žita smješten njihov bunker. I konkretno unutra je nađen taj minobacač 82 mm, 65 mina, 2 Thompsona,
jedan šmajser i dve puške. Mnoge sam poznavao, to su bili dobri prijatelji, ako ih možemo nazvati prijateljima, ugledni susjedi. Niko se nije nadao da bi do ovoga moglo doći. Iz ove optike i nakon ovih saznanja priča o nevinosti i zločinu počinjenom nad Srbima 1941. godine poprima posve drugu dimenziju. Mit o velikoj Srbiji jeo je svoje vjernike i onda i danas. Je li vrijeme da se nauči lekcija suživota i izađe iz mraka mitova na svjetlu dana? Bez krvavih obmana ovdje se moglo uljudno živjeti. Hitrina i hrabrost Livanjske vojne policije spasila je Hrvate i Muslimane krvavog pira na kom su oni trebali biti gozba. Nije li slično bilo i nesretne 1941. godine? Ima niz drugih stvari koje još nismo pokupili, to ćemo učiniti. Izgleda će veselo i danas biti, jel da? Hoće. Koliko ste vi pogodili tenkova? Koliko tenkova? Nećemo imati ništa ako ne možda i više. Evo, pogledajte kako izgleda kratki predah nakon jedne vrlo žestoke bitke. How many operas do you have? Two. One. Eight. Smo dobili danas, te u našoj neposrednoj blizini. Ovo je platio svoje prvi. Evo, ovo je Čukin. Ne malo dobio, ali nije strašno. Onaj tamo ipak prošao gore. Evo malo... Dobro, snimio sam ga, ne moraš. Dobro, vidim. Pogledaj. Evo na ruci možete vidjeti malo plemenite krvi. No, međutim, sada mi se čini da ćemo imati antišadijski napad i da moramo dalje.